Naš četvrti natjecatelj dolazi iz Petrinje, ima svega 67 godina, ali zato golemo pjevačko iskustvo. Na audiciji impresionirao je naš žiri kao od šale, a čak su se iz publike i čuli neki uzdisaj stanovitih gospođa. A od Nine je dobio jedan baš onako zanimljiv kompliment. Ja ću pjevat od Asana Dedića Okus soli. Sa okusom mora. Baš se osjeti da ima dušu. Sa okusom soli. Ugodna boja glasa, smirena i jako lijepo i čista intonacija, jako dobro. Gospod Marijan, baš ste cool. Da? Da. Da. Imam 67 godina, bavim se glazbom, ne bi vjerovali, 50 godina. Moram priznat da sam romantik. Volim laganu glazbu. To se ne može čuti više na jednim radijskim postajama, a nažalost na televiziji. Onda mladi ljudi kad čuju mene da ovak pjevam negdje u društvu, pitaju kak je ta lijepa pjesma, a otkud je? Sad to morate ići u diskoteku pa da potražite te stare stvari. Meni uvijek pjesma u prvom planu. Mislim da sam dovoljno vježbao da ću moći izvesti to kako treba. Gitara, balada i malo šarma, moji su recept uspjeha. U Super Talentu probio se s pjesmom Arsena Dedića. A sad se prebacio na ljepšu polovicu tog zanimljivog braka, naravno na Gabi Novak. Misliš da se prebacio? Pa znaš da ja ne mislim. Da. Poslušajmo Kulera nad kulerima, Marijana Augustića. Gitare, nek opet ispune mi noć, to vino staro i gitare, večeras će prijatelji doć. Vrijeme neka stane, kad ovdje okupe se svi, životu s neke druge strane, večeras stajat ćemo mi. I mladost neka ide, život mora nekud poć, pa i rane što se vide, sve će proć. Gitare, želim noćas ja u domu svom, kad stari prijatelji dođu, nek ne nađu bol u srcu mom. Nek opet ispune mi noć, to vino staro i gitare, večeras će prijatelji doć. I mladost neka ide, život mora nekud poć, pa i rane što se vide, sve će proć. Vino i gitare,
želim noćas ja u domu svom, kad stari prijatelji dođu, nek ne nađu, nek ne nađu, nek ne nađu bol u srcu moj. U srcu moj. Hvala lijepo. Igore, upali Maglenke. Maglenke. Baš ste zadimili s pjesmom. Jako ste zadimili. Staro vino i gitare. Zapjevao si Medla malo. O, kako ne. Oduševljen sam ovom izvedbom. Prebacilo te u mladost. Pa ne, ne, ne. Ne, prebacilo me u neke druge. Dobro, ajde ovako, obiteljske neke. To sam sa ocem često svirao i vratilo me u to doba. I stvarno ste to lijepo izveli. Lakoćom, sigurno. I možete biti ponosni kako zapravo vi to izlazite, kao da imate za sebe karijeru dugogodišnju pjevačku. Stvarno ste dobri. Pa 50 godina. Da, da. Čovjek ima veliko pjevačko iskustvo, ja. Dubravko. 50 godina čovjek pjeva. Da, Nina, meni je to super, super. Da čujemo stručno mišljenje. Slažem se sa iznimnim i stručnim mišljenjem Dubravka Merlića. Mogu se jedno priključiti svemu što je rekao. I čestitati ja još jednom na izvedbi večeras. Odličan odabir pjesme. Odlično. Bili ste... kao i prošli put na audiciji, odlično. Bravo, gospodine Marijan. Bravo. Penis, je li tebe ovo skuliralo ili te dirnulo u srce vino i gitare? Više gitare nego vino. Dobro. ali mislim da imate fantastičnu kontrolu glasa i to me oduševilo. Znači, ima, vidi se ta dugogodišnja jeste škola od 50 godina. Drago nam je što ste došli da se takmičite sa omladinom. Nadam se da će generacije koje vole ovu pjesmu i generacije koje vi pripadate prepoznati to i glasati na telefone, mobitele, čime već... Brojeve, broje, ćemo reći nešto kasnije. Evo, sve ste nas raznježili. Stvarno da. Jeste. Na audiciji ste pjevali Arsena Dedića, u polufinalu ste pjevali Gabi Novak. Što ako došli do finala, izvršete nešto od Matije. Što bi bilo vaše sljedeće na repertoaru kad bi prošli do finala? Biće u ovom stilu, mislim, isto ovak pjesma. Šansona, ja volim. Lagano pjeva za dušu. To vam ide, zašto mijenjati konja koji pobjeđuje? Normalno. Ako vi, poštovani gledatelji, slušate, volite slušati za dušu i želite da vam Marijan pjeva i u finalu, nema problema. Glasujte za njega na broj telefona 061-5604 ili pošaljite SMS sadržaja Talent 04 na 66706. I još jedan veliki pjesak za Marijana Augustića. Hvala lijepo.